Splitska župa Svetoga Pavla Apostola na Pujankama proslavila je blagdan obraćenja Svetoga Pavla, zaštitnika i patrona župe. Svečano euharistijsko slavlje predvodio je profesor dr. Don Marinko Vidović u suslavlju sa župnikom Don Božom Renjićem i još nekoliko svećenika, uz sudjelovanje oko 40 ministranata. Slavlje je pjesmom obogatio mješoviti župni zbor. U svojoj je propovjedi dr. Vidović govorio o Pavlovu susretu s Uskrslim, koji je promijenio njegov život, a koji nazivamo Pavlovo obraćenje. Nije se dogodilo klasično obraćenje, jer Pavao, ugledni Židovi i farizej po zakonu, nije prešao iz grešnoga života u pravedni. Kažemo da je grijeh bio to što je crkvu progonio, ali to je činio jer je branio vjeru svojih otaca i čitavu povijest svoga naroda, naglasio je profesor Vidović, dodavši da Pavao, zahvaćen Isusom Kristom, nije promijenio nego nadogradio svoju vjeru. To što je Pavao doživio u obraćenju najbolje je opisao u poslanici Filipljanima. Ali što mi god bijaše dobitak, to poradi Krista smatram gubitkom. Što više, čak sve gubitkom smatram zbog onoga najizvrsnijeg, zbog spoznanja Isusa Krista, gospodina mojega, radi kojega sve izgubih i otpadom smatram, da Krista steknem i u njemu se nađem, ne svojom pravednošću onom od zakona, nego pravednošću po vjeri u Krista onom od Boga na vjeri utemeljenoj.